Nezapamćeno visoke temperature u siječnju dezorijentirale su pčele. Pčelari ne pamte da su matice u ovo doba godine počele s razvojem legla, zbog čega ubrzano troše zalihe hrane. Zahladnili ostaće bez hrane, što znači da ih čeka sigurna smrt. Hoće li do proljeća nestati gotovo 50% pčelinjih zajednica u kontinentalnoj Hrvatskoj? Priča Stjepana Stjepića. Umjesto da u zimskom klupku čuvaju leglo do proljeća, pčele neuobičajeno ležerno izlijeću i u košnice čak unose prva zrnca peluda. Tek je početak siječnja i na pčelinjacima bi trebali biti mir i tišina, ali dugo razdoblje toploga vremena u ovo doba godine u kontinentalnoj Hrvatskoj očito su tradicionalni pčelinji kalendar stavili izvan snage. Ono što su pčelari zatekli u obilasku košnica mogla bi biti najava nezapamćenog pomora pčela. Ovo neobičajno toplo ili pretoplo vrijeme od 12-13 stupnjeva pčele tjera na pojačano kretanje. One troše previše hrane, što nije uobičajeno za ovo doba godine. Legla su zato ovih dana trostruko veća od uobičajenih. No što će se dogoditi ako zima uskoro pokaže prave zube? Pčele će se skupiti u klupko i ostaće veći dio legla nepokriveno. Pčele će nastojati da što više griju to leglo, potrošnja hrane će još više porasti i ostaće pčele gladne i doći će najvjerojatnije kod takvih slabijih zajednica ili koje su imale puno legla, doći u ožujku mjesecu do ugibanja. Čak do 40-50% bi moglo biti gubitaka s obzirom na ove vremenske prilike. Vremenske anomalije najveća su prijetnja opstanku pčelinjih zajednica. Iako je teško prognozirati koliko će ih preživjeti do prvih proljetnih paša, pčelari već sad znaju da ih čeka još jedna teška godina.